Bravo Valenca. Sljedeći igrač iz momčadi Milana Plavi koji su nastupali u B grupi, Dominik Večerin. Prvog mjesta skupina iz Zaprešića dolazi nam nogometni klub Olej. A pljesak za Neško Zanka. A skupini treće mjesto osvojila je ekipa iz Gajnica, nogometni klub Ponikne. Rock that sound. Everybody hear what's going down. Ding a dang dong, we reach the top. Time and again from the penalty